Dobrodošli u našoj jedinstveni muzej galeriji na Baščarši u Sarajevu, Galerija Isfahan ili Bosna Bazar. Pogledajte ovu ljepotu, tu je ručni rađeni čilin iz Afganistana, ali mi ga zovemo zvijezda ljubavi, vaša zvijezda ljubavi u vašoj kući. Jer podlog je crno, onda ovi kao izvor života blistaju i daju čovjeku radosti. Tako da ovaj je jedinstven, je sigurno unikatni čilin na svijetu i za ovo nema cijene. Za umjetnički rad takvih stvari trebamo knjigu pisati i melodiju napraviti. U svakom kuću, ako koji kuće ide, sigurno donijeće radosti i veselje svakom kući i toplinu.